Uzda si u borovoj šumi. I ove večeri samo smo se pogledali kao u filmu scenirani, očima se dogovorili i pobjegli od mase koja za nas ne znajući ostaje opijati se u dimu svega. Otišli smo tamo gdje i prošle subote, pod ono drveće. Bježali smo do tamo sa smijehom i riječima drhtavim od straha. Zadihani napokon stali smo usred tišine, u mirisu smo lepo putamljeni, ne bježeći više, susama skidajući na drugome riječi i drhtaje pljujući u zemlju vlastitih strahova od postoja. Otkopčao sam ti hlače, prelazeći ti rukom preko dignuta kurca. Kleknuvši, zamolio sam te daj da bude dobro. Za tren dva nestao je sav strah od nas, pobjegao je zatinjući borovom šumom. Osjećao sam svu sigurnost, dok držao si me na kosu s nadom strasti. U toj čvrstoći bivao sam sve napaljeniji i sigurniji. Jebao si me svom žestinom, davajući blažene uzdahe ugode tišini borove šume. Mene obradovao si svršetkom, dok zvoniva su gloriozno zvona još jednog Božića.